Dobrodošli na moj YouTube kanal Balkan Debate. U ovom videoklipu nešto malo drugačije. Iz razloga što želim da čujem naravno i vaše, ali iskreno mišljenje. Tema videoklipa je odlazak iz svoje matične zemlje i faktori koji su uzrok odlaska sa Balkana ili iz država koje su bile u sastavu Jugoslavije. Pa da počnemo prije svega svima nam je jasno da hiljade ljudi želi da napusti svoje kuće pod navodnim znacima a do sada su se iselile stotine hiljade građana iz svih zemalja članica jugoslavije neću klasifikovati od države do države u suštini sve države imaju iste probleme neki malo manje a neke malo veće ali fakt je da su svi u problemima Interesantno je da čak i iz Hrvatske koja je u Europskoj uniji nije se riješio problem iseljavanja tim što je članica Europske unije, nego se povećao broj građana koji su Hrvatsku napustili nakon što je postala članica. Naravno i u ostalim državama prije svega želim da izdvojim Bosnu jer tu imam najviše informacija. Ulazak u Europsku uniju ne bi riješio problem iseljavanja. Po mom mišljenju, u roku od mjesec dana nakon ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju iselilo bi se minimalno stotinu hiljada građana. Sve ovo što izgovaram ne radim to zato što mi je drago, nego mi je jako, jako žao. Smatram da su oni koji su bacili kost i realizovali svoj cilj ili je još uvijek u realizaciji ukoliko mi budemo glupi. Po pitanju cilja i realizacije ću se ponovo vratiti u toku videoklipa prvo želim da navedem glavne faktore zbog kojih se građani odlučuju za napuštanje svoje države i odlaze u inostranstvo mnogi na balkanu više ne vide perspektivu ekonomski problemi nisu glavni razlozi iseljavanja nego je to besperspektivnost posebno kada se radi o uslovima za mlade ljude financije jesu jedan od razloga ali besperspektivnost je postao glavni razlog Znači da mladi ljudi ni u jednom segmentu društvenog života u državi ne vide perspektivu. Ne vide da će se stanje u društvu u narednom periodu poboljšati ili popraviti, što je indikator koji govori o opštem nezadovoljstvu mladih, pogotovo kada oni uspoređuju iskustva svojih prijatelja koji su već napustili Balkan i vide da te osobe u zemljama zapadne Europe nemaju onu vrstu problema koje oni imaju egzistencijalne naravi, sigurnost naravi, zdravstveni sistem, opšta sigurnost, te naprosto imaju želju da idu. U posljednje vrijeme odlaze i mladi bračni parovi sa djecom. Mnogi od njih su zaposleni, ali opet se odlučuju da odlaze. Jedan od faktora je da nema podsticaja. Ti podsticaje se odnose na planiranje porodice, stambeno planiranje, smanjenje poreznih namjeta, Problem odlaska se ne može riješiti preko noći. To zahtjeva sistematski, strategijski i dugoročni pristup. Ukoliko to nemamo, ovaj trend će se intenzivirati jer države koje primaju naše ljude sve to imaju. Na ovo sve ću samo dodati Bosnu i Hercegovinu. To jeste dodatni faktor ratno-huškačke prirode koji samo dodatno pojačava želju ljudi za odlaskom u inostranstvo dakle problem je besperspektivnost u mislima mladih ljudi i najlakši način da to riješe je da okrenu leđa državi nema veće kazne za jednu državu nego kada vam vaš državljanin građanin kaže ja okrećim leđa vlastitoj državi i tražim boljitak u nekoj drugoj državi nepravda je isto veliki problem i izrabljivanje građana to su glavni uzroci odlaska građana pod nepravdom mislim na sve vidove nepravde. Dobro nam je poznato da imamo slučaj, to jeste imamo lopove iza kojih stoje političke partije ili stranke, koji javno kradu i ne odgovaraju ni za jedno svoje dijelo, dok imamo ljude koji idu u zatvor jer su ukrali jedan, dva metra drva da bi prehranili svoju porodicu. A po pitanju izrabljivanja radnika, Mislim na nama dobro poznate gazde pod navodnim znacima, koji voze skupe džipove, odlaze na skupe godišnje odmore, razbacivajući se novcem i spijajući najskuplja pića, dok za iste rade radnici koji imaju platu od 200 do 300 eura i najžalostnije što jedan dio te mizerne plate dobijaju jedan dio na ruke. Izrabljivanje radnika je isto rad šest dana u sedmici, po 8 do 10 sati dnevno dok imamo zakon koji nalaže 40 sati sedmično. Kao što sam naveo, ovaj videoklip sam snimio da sa istim završim mjesec juli i u augustu nastavljamo punom parom sa serijalom Giganti Jugoslavije. Ali mene isto interesuje naravno vaše mišljenje i iz tog razloga je snimljen ovaj videoklip. Šta vi mislite? Da li je bolje napustiti svoju državu i otići u neku drugu? Vjerovatno će biti gledalce koji već jesu u inostranstvu. I za njih isto naravno pitanje, da li mislite da se vratite i pod kojim uslovima biste se vratili? Onda šta se dobija odlaskom iz svoje države, a šta se gubi? Šta mislite po pitanju odgoja svoga djeteta u inostranstvu ili u svojoj državi? Hvala vam na vašoj podršci i do idućeg videoklipa. Vaš Balkan Berater.